Dobar dan, cijenjeni gledatelji, dobrodošli u Teme dana. Petak je i ponovno sportske teme na redu u našoj tjednoj emisiji i pričat ćemo danas prije svega o rukometu. To je prva i glavna tema, rukometni klub Osijek, nešto kasnije o ženskoj košarci, ali najavit ćemo i neke događaje ko svaki put što se održavaju tijekom vikenda. Za sam početak, dakle, ako ste gledali naše najave, RK Osijek je ušao u jedan zanimljivi projekt. Počela je sezona nova prve lige i Osječani se žele nakon 10 godina vratiti u Premier ligu. Više o tim planovima kluba, o novoj upravi, o svemu onome što se rađa, nešto novo što se rukometa tiče u gradu na Dravi. Pričamo sa mojim gostom. Meni je drago pozdraviti Ivana Kosa, dopredsjednika rukometnog kluba Osijek. Ivane, dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan, lijepi pozdrav, hvala vam što ste me primili, lijepi pozdrav vama i vašim gledateljima. Sigurno i gledatelji vas prepoznaju i znaju zapravo i prije i ranije još više od sporta i sportskih djelatnosti, nešto ćemo kasnije koje ste imali, ali prije svega kako je došla odluka da uđete u rukomet u ovaj projekt, možete sad ispomenuti tu cijelu ekipu, već smo o tome pisali, te nove mlade uprave, ambiciozne možemo reći. Da, svi to pitaju. Moj nekakav povijest je dosta vezan za nogomet, odnosno isključivo za nogomet, iako ja sam i kroz sav svoj angažman i u ranijim mlađim danima uvijek bio vezan za sport, ne samo jedino za nogomet. Malo to ljudi zna. Na poziv našeg današnjeg predsjednika Kreše Tomasa i do predsjednika Andreja Beka rodila se inicijativa s njihove strane, prijedlog da se uključim, da pomognem. S obzirom da sam malo izašao iz ovih nogometnih tema, činilo mi se interesantno, novo područje, nešto interesantno. Rukomet je u Hrvatskoj drugi praktički sport po gledanosti, po zastupljenosti. Mislim da nekakvim svojim iskustvima iz nogometa mogu doprinijeti u rukometu i vidit ćemo kakvi će rezultati na kraju izaći iz toga. Tako, jedna doista zanimljiva ekipa i Osječani najviše vas poznaju. Znači, evo, vi koji ste sami rekli i bili ste predsjednik jednog nogometnog kluba, Andrej Beko je bio iz borilačkog sporta i trener borilačkog sporta, Alen Acombat prije radio u sportu, u marketingu i ostali, evo, Krešo Tomas koji je i igrač i predsjednik. Znači, onako sa svih strana nekako prava sportska ekipa se tu složila, jel? Pa u stvari, mene je ugodno iznenadila ta atmosfera koju smo uspjeli, evo zadnjih sad već ima 8-9 mjeseci kako radimo intenzivno na tom projektu. Uspjeli smo se posložiti iz različitih domena, ali u suštini pravi razlog, odnosno energija koja će izaći iz tog sveg što radimo će se tek pokazati. Za sada mislim da smo na dobrom putu, dobro smo se posložili i mislim da je taj voljni moment presudan u ishodu svakog rezultata. Kako se dogovorili za te uloge u vodstvu rukometnog kluba Osijek? Evo, Krešo kao bivši igrač i sadašnji igrač, on je još uvijek, dakle, jedan od naravno najbitnijih članova prve ekipe i to već smo, ne znam da li ima primjer takav da predsjednik je još uvijek i aktivan igrač, da je on predsjednik, a ove druge funkcije, jeste se to međusobno dogovorili ili kako je to bilo? Pa u stvari je sve to skupa krenulo iz jednog razgovora, dogovora i vrlo fluidno funkcionira, kažem, taj naš put. Jednostavno podijelili smo zadatke onome kome šta najbolje odgovara. Naš trener, odnosno osoba koja je zadužena za sportski segment, sa Krešom funkcionira u tom sportskom segmentu. Andrej i ja se ne miješamo u njihove poslove. Ono što ja mogu prenijeti iz svog poslovnog i prijašnjeg iskustva prenosim sada na rukometni klub. Uključili smo Alena Nacombata, svima dobro poznatog iz projekta Pokrenimo grad, pokrenimo cijelu tu priču oko NK Osijeka. Upravo ta iskustva on prenosi na rukometni klub, Andreju u kineziologiju, u fizičkoj pripremi i za sada stvari funkcioniraju jako dobro. Tu ne treba zaboraviti i ostale članove izvršnog odbora, da ih sada ne nabrajam redom. Postoji tu još ljudi, kvalitetnih ljudi koji doprinose, koji rade na ovom projektu. Šira ekipa od nas pet koji se stalno spominjamo i koji smo nekako medijski najprisutniji jer smo možda taj nekakav prvi krug samog izvršnog odbora, ali kažem, ima desetak ljudi koji aktivno na tome rade i naša želja, intencija je vratiti rukometni klub Osijek tamo gdje mu je mjesto, gdje pripada, to da bude u vrhu samog rukometa Hrvatske. Naravno, i neće to biti lak posao sigurno, ali dugoročan je cilj, to nešto možete kasnije Ivane reći, ali vi imate i obaveza, vi ste direktor zračne luke, znači koliko zapravo uz ove svoje privatne i poslovne, znači stvari uz vezano uz sport i rukomet, imate tu jednu sada svoju ekipu, ali možete napraviti u početku što je možda najteže, taj nekakav pomak da se stvore neki temelji da bi se kasnije klub sve više razvijao i rastao.
Pa cijela ova priča samog rukometnog kluba je na bazi volonterstva. U stvari, naše slobodno vrijeme, angažiramo dio slobodnog vremena koje imamo da bi doprinijeli svaku u svojoj domeni koju sam spominjao, da bi klub narastao. Ovdje nema interesa, nažalost, u rukometu, u sportovima, osim nogometu, je vrlo malo novaca i tu se ne može vidjeti nikakav interes osim entuzijazma i ljubavi. I uspijevamo sa našim svim poslovnim obvezama od kojih živimo, pokušavamo uskladiti naše obveze i sa rukometnim klubom, dati maksimum i da ta cijela priča, taj jedan projekt u koji smo se uključili, raste i napreduje. Tako, imali ste doista puno aktivnosti tijekom ljeta. Spomenuli ste onaj projekt od NK Osijeka Pokrenimo grad. Vi ste proces rebrandinga započeli sa promjenom grba i porukom Izaberi rukomet. Dakle, Izaberi Osijek, i na grbu se u boje grada i bastiona. Povezali ste sport sa lokal patriotizmom. Je li jedna lijepa ideja? Pa, uvijek je najbolje uključiti ljude koji se u to razumiju. Alen je tu apsolutno osoba broj jedan. On je sa svojim timom izradio jedan prijedlog koji se nama svima svidio. Odmah smo ga prihvatili. Te naše lijepe, prepoznatljive bijelo-plave boje koje automatski same za sebe pričaju o gradu. Uključili smo jedan simbol grada Osijeka koji još niko nije komunicirao, odnosno barem meni nije poznato da ga je neko koristio. U stvari, ta trodimenzionalna tvrđava koja predstavlja štit ima tu više priča i sa jednom porukom Izaberi rukomet, Izaberi Osijek. Krenuli smo u kompletan rebranding, novi vizual, novu priču rukometa, ali ne samo rukometa, već u stvari kroz tu platformu želimo napraviti promjene generalno u sportu, vratiti djecu na borilišta, na terene. To je primarna ideja, stvoriti jednu zdravu i ispravnu sportsku priču. Ne samo u rukometu, već dati obola i dati ruke svim sportovima i kroz nogomet i kroz rukomet, kolektivnim sportovima, individualnim sportovima, jer ono što ja od djetinjstva zagovaram, a i danas je tako, to je u stvari sport, to je zdrav život, to je kretanje, zrak, dvorane, sport, to je ono što je osnova ovog svega. Tako, i vi ste za jedno, dosta ajmo reći, kratko vrijeme napravili puno tih stvari što, ajmo reći, većina klubova, nažalost, kod nas se možda s tim ne mogu pohvaliti. Evo, napravili ste novu web stranicu, aktivni ste na društvenim mrežama, za listopad je najavljeno i otvaranje fan shopa, što doista, evo sad ovdje samo NK Osijek, još, i oni to još nemaju, planiraju. Dakle, što se tiče prodaje suvenira, evo, neke ste nam i donijeli u studiju pa ćemo kasnije podijeliti gledateljima, doista već onako jedna jako lijepa stvar. Pa to je samo jedan segment. Mislim da je to osnova u današnjem svijetu. Kad govorimo o digitalnim mrežama, prisutnosti na tim digitalnim svim medijima, mislim da je to osnova. I danas bez toga praktički, ono što kažu, ako niste na mrežama, da praktički ne postojite, nije ni daleko od istine. Ponavljam, imamo tu vrlo stručan tim ljudi koji predvodi Alen Nacumbac sa svojim timom, koji vrlo kvalitetno, vrlo dobro rade tu priču, a kažem, mi smo ušli u taj projekt iz razloga da damo platformu i drugim klubovima da pokažemo put, jer mislim da je to ispravan i pravi put da se pokažemo da vrijedimo, i to je u stvari samo repozicioniranje i grada i regije prema Hrvatskoj, da ne budemo tamo nekakav daleki istok, već zaista da pokažemo da vrijedimo, da imamo snagu. Da, moramo još jednom, kad se sjetimo onih početaka kad je imenovana nova uprava, kad su vidjeli ime Ivana Kosa, rekli su o bivši predsjednik Hajduka koji se onda borio, znamo, za vrh, za titulu. Hoće li to napraviti sa rukometom? Prije svega treba vratiti u Premier ligu, jer imate to, ajmo reći, dugoročni plan, ali i tu želju da Osijek, kako je bio ono prije desetak i više godina, da bude u samom vrhu hrvatskog rukometa. A ekipa koju ste nabrojali su svi redom sportaši i svi dolazimo iz sporta. Vrlo dobro znate da svaki sportaš kad ulazi u utakmicu želi pobijediti, želi biti najbolji, jer to je odlika svakog pravog sportaša. Naravno, nitko nema čarobni štapić i da kaže da, mi ćemo sad to napraviti sigurno, i znate i sami, Real Madrid uz milione ili Manchester City u nogometnom svijetu ne mogu jednostavnim putem doći do tih nekakvih ciljeva. Nama je to apsolutno cilj, vratiti rukom u Premier ligu. Uvijek ćemo se boriti za pobjede i za prva mjesta, ali ono što je važno naglasiti, mi smo u ovu priču ušli dugoročno, ušli smo sa projektom ne da bljesnemo i da se ugasimo, već jednostavno da postavimo kvalitetne i dobre temelje. Kogod sutra da bude tu sjedio, da može nastaviti ovim putem, a to je jedan stabilan, kvalitetan prvoligaš koji će se nekad boriti za Europu, uvijek biti spreman primiti punu dvoranu i iznjedriti niz kvalitetnih dječaka
dječaka, niz kvalitetnih trenera, pomoći klubovima u okruženju, u cijeloj Slavoniji i Baranji, ne samo u županiji i u gradu. I to je jedna kvalitetna, dugoročna priča, tako da je jako teško reći da mi ćemo biti sutra prvaci. Ne, mi ćemo na tome raditi, mi ćemo uložiti sva naša znanja, energiju, pokušati privući što je više moguće sponzora kako bi taj put bio što kraći. Kada će doći do realizacije toga, ja se nadam što kraće i na tome radimo, a vrijeme će pokazati koliko će nam vremena na tome trebati. Odlično, da evo malo dogledamo detalje ove posljednje utakmice sa KTC-om na Zrinjevcu. Pitat ću vas malo za igrački kadar i to je sad taj početak, Ivane, što počela nova sezona. Vi ste već vratili neke bivše igrače iz Spačve, recimo sad naravno teško će biti naći te sponzore, financije i sve ostalo što posebice u rukometu nije sigurno jednostavno kod nas. Jesu li oni došli na neko povjerenje zbog vas, zbog novih ljudi ili su tu već nabavljene neke financije? Pa jedno s drugim korespondira. Znači, bez osnovnih financija zatvorenog budžeta ne možete ni razmišljati uopće ulasku u sezonu i tako smo se i postavili, ali mnogi dečki su prepoznali tu dugoročnost i kvalitetnu platformu iz koje bi se tek trebalo nešto izroditi. Ona filozofija koju ćemo mi zagovarati, to je razvoj akademije, razvoj naše djece, odnosno stvaranje kvalitetnih kadrova domaćih dječaka koji će puniti dvoranu, a da bi to uspjeli morate vratiti pokoje iskusno ime. I evo, meni je zadovoljstvo reći u stvari da se privremeno Krešo Tomas odlučio ipak u svojim godinama nositi taj teret odgovornosti igrača. Borice nije to jednostavno u tim godinama. Vratio se iz Spačve naš dugogodišnji igrač i Osjećanin Jurić koji je prepoznao tu priču i nekako više s emocijom nego sa financijama prepoznao da bi mogao pomoći. Ima tu još igrača, mi ćemo konstantno raditi taj spoj kvalitete, potencijala i talenta plus nekakvog iskustva i nadam se da će nas ta formula vrlo brzo dovesti do naših ciljeva koje smo si postavili. Naravno, ovo što ste rekli, jako je bitno onda da to prepoznaju i gledatelji, publika, najviše i djeca, nešto ćemo kasnije o njima, ali evo kad gledamo i sa utakmica, vi ste zapravo organizirali, već organizirate navijački korner kao navijačko zagrijavanje za utakmicu. Podrška tribina je uvijek važna, ali sad u ovoj korona krizi je to isto malo teže bilo, znamo kakva je bila prošla sezona i sad opet samo s COVID potvrdom mogu doći, jel, gledatelji? Uvjeti i pravila su takva, ne diktiramo ih mi, kako za nas, tako i za sve druge. Nama je svaki navijač dobrodošao i ono što kroz ovih 8 mjeseci, završetak prošle sezone i početak ove sezone vidimo konstantno povećanje broja ljudi. Ja vjerujem da su se ljudi navijači zaželili generalno događaja, sporta. Nadam se da će cijela ta priča oko korone brzo završiti i da ćemo vratiti se u ono normalno stanje, ali dok ne budemo u onom starom, svaki navijač je dobrodošao pod uvjetima kojih se svi moramo pridržavati. Tako je, naglasak dajte na radu sa najmlađima, što je mislim najvažnije gotovo u svakom sportskom kolektivu, a projekt Rukometne akademije rad u osnovnim školama je prepoznala jedna banka već, jel? Upravo tako, banka je prepoznala tu našu široku priču. Ja čak ne bi stao tu projekt Akademije na razvoju djece, već mi pokušavamo povezati i razvoj trenerskog kadra, pedagogije i svih onih elemenata koji se uključuju u razvoj i odgoj djece. To je puno širi aspekt. Ono što su nama analize i statistike u svim sportovima pokazale, a to je u stvari da mnogi dječaci koji dođu u nekakvu zonu sazrijevanja ne završavaju u profesionalnom sportu. Vrlo je malo profesionalnih sportaša koji sutra mogu živjeti od toga. Ono što mi želimo u stvari tu djecu izvesti na pravi put, da su zdravi, kvalitetni ljudi i da vole sport i da to što su kroz svoje djetinjstvo prolazili, u stvari da danas sutra nam se vrate kao sportski novinari, kao sportski liječnici, stomatolozi, pravnici. U stvari to je puno šira platforma i priča na kojoj želimo intenzivno raditi. U to sve je uključen i kineziološki fakultet, uključit ćemo sveučilište. Tu platformu želimo dati klubovima u okruženju. Tu cijelu priču je u stvari prepoznala i današnja vlast i grada i županije. To je u stvari jedna sinergija
koja stvara preduvjete za kvalitetno sutra. Rekao sam, ne govorimo o rezultatima za 6 mjeseci ili godinu dana, govorimo o olimpijskim ciklusima i to je 4 godine, 8 godina, 12 godina, jer da bi osječki sport bio ponovo perjanica Republike Hrvatske, moramo danas početi razmišljati kroz olimpijske cikluse, ulagati u djecu, u struku, u znanje, da bi nam rezultati došli. Pa naravno, ovo što ste rekli, najvažnije za djecu da oni imaju svoje uzore u starijim, dakle, kolegama, ajmo reći, seniorskoj ekipi, i sada da bi to postigli, naravno, i rezultat, tu treba doći, a da se te dečke, ajmo reći, ostavi neko vrijeme u Osijeku. Ovo što smo malo prije pričali, najteže neki i rade i zbog posla, idu i zbog fakulteta, a najviše zbog financija, pa se ne mogu sezonu jednu do sad zadržati. Sad, kako stvoriti to, rekli ste, dugoročni proces, 2-3 sezone da se ponovo vrati klub sa jednom pravom ekipom u vrh hrvatskog rukometa. Je li moguće to? Vjerujem da je moguće. Nemamo odgovore na ta pitanja. To je jednadžba s puno nepoznanica i na tom putu to su procesi, mini procesi koji se sklapaju u dugoročne cikluse. Kako zadržati talentiranog momka koji preraste nivo na kojem se danas nalazite, to su u stvari zakonitosti koje morate u tom trenutku donositi, načine kako ćete uspjeti ili iznaći sredstva ili uspjeti vezati kvalitetnog dječaka da tu ostane duži period i da on donese taj rezultat. To su zahtjevi, to su izazovi u stvari za sve klubove manjih kategorija koji nemaju izdašne financijske moći, ali nama je tu formula da proizvedemo 5 ili 6, a onda da 3 prodamo pa da ova 3 ostanu i svake godine. U stvari je ta nekakva proizvodnja uvijek i u sportu, nazovimo je kolokvijalno proizvodnja igrača, i to je zato se mi baziramo na našu akademiju kao studentski grad, kao centar kvalitete. Moramo imati puno djece, iz puno djece apsolutno prepoznati kvalitetu i onda će to donijeti rezultat. Odlično, evo mi ćemo polako i otvoriti telefone za naše gledatelje ako se žele uključiti u emisiju Teme dana u živo. S nama je gost Ivan Kozdo, predsjednik rukometnog kluba Osijek. Pitati nešto o rukometu ako vas zanima, a iz kluba su nam donijeli, odnosno do predsjednik kluba, i neke nagrade za vas, cijenjeni gledatelji, evo poput ove majice sa novim grbom što smo spominjali rukometnog kluba Osijeka. Tu su također maskice za lice i zastavice za auto. Evo, ako nešto od tih nagrada želite, 203-444, 203-666, pozivni 031 je za Osijek. Uključite se u našu emisiju. Ivane, dok čekamo možda gledatelja, suradnja sa klubovima je jako bitna, i ono što sam htio pitati, osim samim tih rezultatskih planova, ciljeva općenito u klubu, imate i razvijanje ovog sporta na široj bazi Slavonije, znači pomagati, ajmo reći, i onim manjim klubovima, a imati dobru suradnju i sa susjednim, možda je Nekse nositelj kvalitete, jel? To sve ok? Apsolutno. Nekse je dugi niz godina u vrhu hrvatskog rukometa. Obitelj Ergović je jako puno privatnog novca u to uložilo i to treba cijeniti, to treba znat prepoznati. Mi smo tu, nažalost, je rukometni klub Osijek zaostao i u razvoju i u toj nekakoj cjelokupnoj priči rukometnoj. Nadam se da ćemo uspjeti sad to promijeniti, ali ne na uštrb kvalitete ostalih klubova u regiji. Dapače, mi kao grad Osijek, kao sveučilišni grad, moramo biti nositelji kvalitete uz Nekse, koji je apsolutno perjanica, i moramo pomoći klubovima u okruženju. To ne znači da ćemo mi doći kao nositelj kvalitete uzeti najkvalitetnije dijete sa 13, 14, 15 godina i oslabiti taj klub. Ne, naprotiv, mi moramo pomoći, mi zajedničkim radom na razvoju struke, na svim onim stvarima koje će doprinijeti razvoju jednog manjeg kluba, moramo biti na dispoziciji, na raspolaganju. Mi ćemo u narednom periodu obaviti razgovore sa klubovima u okruženju, od Valpova, Donjeg Miholjca, Tenja, svih klubova u gradu, i muškog i ženskog kluba, i u stvari zajedničkim naporima podići rukomet na još više razine, i da danas sutra naši dječaci iz Slavonije i Baranje budu reprezentativci poput našeg Duvnjaka, da imamo reprezentativki i u ženskoj rukometnoj reprezentaciji. To nam svima mora biti cilj, a u stvari tom jednom kvalitetnom platformom sportskom dati priliku i ostalim sportovima da rastu i da se djeca razvijaju i ostvaruju vrhunske rezultate, a za one koji ne ostvaruju te vrhunske rezultate da ostaju zdravi, kvalitetni, izgrađene osobe.
Naravno, jako lijepo. Neizostavno je to zapravo, Ivane, pitanje koja je razlika sada voditi jedan rukometni klub ovako bez nekog velikog pritiska sa jednim planom koji naravno nije imperativan odmah, ali na dugo razdoblje, i voditi jedan veliki nogometni klub koji odmah ima cilj napraviti rezultat i vrh. Evo, možda samo osvrt na vaše iskustvo u Splitu sa Hajdukom, i je li vam na kraju žao svega toga što je bilo, ili bi ponovo to pokušali da vam se ostvari prilika, ili... Jako teško je povući paralelu, naravno, tu je poveznica sport. Hajduk je veliki klub, ne samo u Republici Hrvatskoj, već u ovoj cijeloj regiji, i to je neosporno. Hajduk je bio profesionalizam, Hajduk je hranio mene i moju familiju u tom trenutku. S druge strane, rukomet je ipak nekakva ljubav, volonterski sport, volonterski i angažman i potrošnja vremena, tako da je teško povući paralelu. Što se tiče Hajduka, ne mogu ni u jednom trenutku reći da mi je žao. To je zaista veliki klub, za mene bio veliki izazov u tom trenutku kao 33-godišnjak sjesti na čelo takvog jednog projekta, je za mene bilo vrlo izazovno. Ono je završilo onako kako je završilo, imaju svoji nekakvi rezultati koji stoje iza toga, od financija, od sportskih rezultata na koje sam ja zaista ponosan i koji se nikad neće moći obrisati. To je veliko iskustvo i upravo kroz to iskustvo ja danas želim djelovati i doprinijeti, vratiti nešto mome gradu, mome Osijeku, jer stotinu puta sam rekao i ponovit ću koliko god bude trebalo, ja sam Osjećanin, rekli bi pravi lega, lokal patriot, uvijek sam se radio, rado vratio Osijek, i često bude pitanje za koga navijaš, kakav si, još uvijek, ja sam od uvijek navijao za Osijek, bio sam Osjećanin, često su mi htjeli prišiti Dinamo, Hajduk, ja poštujem, cijenim, uvažavam sve naše klubove, a ovo je bio zaista posao. Ja sam u tom trenutku bez ikakve lažne skromnosti jako htio pobijediti Osijek, i kad smo ga na moj rođendan 2017. pobijedili 5-1, jako sam se veselio pobjedi Hajduka, ja sam hranio obitelj s tim, i to zaista je bilo iskreno, zaista sam u tom trenutku živio. Ja sam rekao da je puno vrijednije živjeti nekakav klub nego navijati. Zaista je to tako bilo. Moja obitelj je to osjetila na svojoj koži koliko sam ja energije, truda dao da taj klub uspije i ostvari rezultate. U konačnici nešto je ostalo iza nas, ali ono esencijalno, osnovno, kažem, tu sam, Osjećanin sam, i u konačnici sad, ako me pitate, navijam za rukomet klub Osijek. Tako je, da. Dobro, sad kad smo kod nogometa, ovaj derbi Osijek-Hajduk, kao lega i Osjećan, sigurno je srce kucalo za bijelo-plave, jel? Ja nisam gledao utakmicu, imao sam obiteljskih obaveza, malo sam se maknio od tog nogometa. Ja uvijek vežem stvari nekako emotivno. Nenad Bjelica je moj prijatelj, bi rekao, i jako sam vezan od cijele sad te nogometne strukture za njega i jako ga poštujem kao stručnjaka. Tako da je, recimo, za osobu koja u određenom trenutku radi, ja sam jako podržavao, neću reći navijao, ali navijao za pobjede Dinama kada je moj kum Goran Ljubojević igrao za Dinamo. Znači, vežem se za osobu koja u tom trenutku brani nekakve boje. U ovom trenutku osoba koja iz svih struktura, i sa Lukšom Jakobušićem sam dobar i znamo se, i ne mogu reći da smo prijatelji, ali poznanici. U ovom trenutku je, recimo, Nenad Bjelica figura za koju ja mogu reći stati iza nje i koju ću ja dati uvijek podršku, pa onda to vezano i na moj grad, pa onda to ide jedno s drugim. Pa evo, mislim da sam dao. Odlično, ajde, samo još jedno pitanje. Kad sam išao kod nogometa, sad ste se spomenuli, sam se sjetio da su prije dolaska Nenada Bjelice bile neke priče oko vašeg povratka, da su kontakti bili da dođete ili kao član uprave, sportski direktor u klub, da ste uvjetovali nekim igračima, i to koliko je tu bilo istine i koliko ste bili blizu povratka u NK Osijek? U procesu razgovora, ja to volim reći, prije samog potpisa ugovora uvijek postoje mogućnosti da se nekakve stvari realiziraju ili ne realiziraju. U ovom trenutku se nisu stekli uvjeti da se zgotovi čin potpisa ugovora, da se dogovorimo i da to krene u samu realizaciju. O samim detaljima mislim da ne bi bilo potrebno opterećivati javnost. Nismo postigli dogovor, bilo je razgovora, tako da evo, na kraju se to nije izrealiziralo, ali kažem,
pratim, tu sam, dajem podršku našim bijeloplavima da ostvare što bolje rezultate, uđu u Europu, daj Bože osvoje titulu, igraju danas sutra Ligu prvaka na novom stadionu, to je sve ono što ja kao građanin grada Osijeka želim, a jednako tako volio bi da raste i Hajduk i Dinamo i Rijeka, jer jak nogomet daje jak sport, a onda to vuče i sponzore i nama svima ljepši život. Kako ne, naravno i neću uopće sad dalje više ni pitati šta mislite ko će biti prvak u nogometu, ćemo se okrenuti ponovo za rukomet i vas gledatelj ponovo pozvati ako ne želite se uživo uključiti u emisiju za nagradu koje dijele, dakle, iz rukometnog kluba Osijek majicu sa novim grbom ili maskicu i zastavicu za auto, ostavite podatke u režiji, ime i prezime, izaberite jednu od tih nagrada. Trg Slobode 6 je ulica Slavonske televizije gdje možete od sutra podići nagradu na ime i prezime. Europsko prvenstvo će biti u siječnju ove godine, znamo kad hrvatska reprezentacija igra ostvari sjajne rezultate, osvoje medalje, one najsjajnije još više, uvijek se i djeca animiraju, sve vjerujete li da će ove godine tako biti, paralelno i sa rukometnim klubom Osijek, da će se ovdje ta popularnost sporta još više priključiti, da će djeca doći više i trenirati kod vas i da će se nekako sa ovim vašim planovima do siječnja to sve poklopiti, što mislite? Pa jako je teško reći da ćemo u siječnju imati nekakve vrhunske rezultate, da će se dogoditi revolucija, upravo iz tog razloga govorim da trebamo dugoročno razmišljati, dugoročno raditi. Za ovaj siječan su stvari trebale preliminarno biti napravljene prije 4 godine otprilike. Da, mi ćemo poduzeti sve svim našim aktivnostima koje možemo doprinijeti i domaćinstvo reprezentaciji koja će ovdje biti u siječnju na pripremama. Mi ćemo im pomoći da i ugostiti ih da se što bolje osjećaju. Jednako tako mi ćemo kroz naše aktivnosti koje ste već spominjali, razno razne aktivnosti, pokušati doprinijeti popularizaciji rukometa i samog sporta i na tome trebamo ustrajati. Ne trebamo se fiksirati na siječanj ili neka kratkoročna razdoblja. Trebamo razmišljati dugoročno i svako ulaganje, svaki pomak mora donijeti rezultata kroz izvjestan broj godina. Da, možemo i oni možda javno sada, evo, ako je neko zainteresiran, ono što smo spominjali, sponzore, pozvati ih da se priključe ovom jednom velikom projektu. Znamo koliko bi to značilo, ne samo za sport i za klub. Danas, sutra, evo, od imena, sad neću spominati, kad je generalni sponzor imena kluba do bilo čega drugoga, da se privuku, zapravo, jer oni trebaju sigurno, ajmo reći, do sljedeće sezone, ako vi osvojite, to ću vas sad pitati, prvo mjesto što vjerujem da želite, jer za Premier ligu su financije puno, puno veće, za proračun, za budžet godišnji će trebati puno novaca, jel? Mi imamo u ovom trenutku odličnu suradnju i sa gradonačelnikom Radićem i potporu našeg župana Anušića koji prepoznaju tu cijelu priču i podupiru sport apsolutno. Nažalost, ova pandemija nesretna je učinila svoje. Svi gospodarski subjekti su još uvijek vrlo oprezni u kontekstu nekakvih izdašnijih sponzorstva. Ja se nadam da će cijela gospodarska situacija, cijela promjena u ovom dijelu Hrvatske doprinijeti boljem općem stanju i ekonomskom i gospodarskom i da će tu sponzori prepoznati kvalitetne sportske priče. Ne zagovaram ovdje rukomet, niti muški, niti ženski, već zagovaram sport. Nadam se da će gospodarski subjekti rasti, da će u njihovim percepcijama rasti u stvari da će oni prepoznati potrebu sporta za njihovom podrškom, jer samim time dajemo platformu djeci da su zdrava, da se kvalitetno razvijaju i naravno mi ćemo uvijek pozvati svakog sponzora koji prepoznaje jednu dugoročnu kvalitetnu priču da se u ovo uključi, gdje maksimalno radimo na razvoju edukaciji djece. I ponavljam, ne borimo se isključivo jedino za rukomet, daćemo podršku svim sportovima jer je sport ono što zagovaramo. Sjajno, da, možemo najaviti slavonski derbi u Đakovu u subotu, jel tako, očekujete sigurno trijumf, ali općenito kad gledamo u sezonu, naravno, možda su neki poput Daga Kovačevića, trenera i drugih kompetentni za priče o kvaliteti drugih ekipa, ali vjerujem da si i vi upoznati, je li Osijek ima sa dovoljno kvalitetu da bude prvi u toj ligi? Rekao sam jednom trenutku da svaku utakmicu moramo, ja ću to uvijek zagovarati gdje god bio, svaku utakmicu moramo željeti pobijediti, tako i Đakova, naravno i sve ostale protivnike. S druge strane moramo biti svjesni da su protivnici koji jednako tako razmišljaju, ponekad nijanse odlučuju. Vjerujem da su Dag i Krešo odradili kvalitetan posao u kontekstu kadroviranja, jer ja bi bio bezobrazan kada bi se u to petljao, kada bi rekao da nešto znamo rukometu samo na razini navijača.
Tako da ne bi se upuštao u prognoze, u analize. Ja ću to sa strane gledati više kao navijač, daću im podršku. Vjerujem da su dečki odradili kvalitetan posao i da će u konačnici na kraju sezone to i rezultirati našim ulaskom u Premier ligu. Ako bude trebalo možda pogurati još sa nekim pojačanjem do kraja sezone, hoće li Osijek možda dovesti još kojeg igrača ili ono što na proljeće? Da, ono što je malo različito, u stvari naš prijelazni rok u rukometu je malo drugačiji od nogometog. Nogometni se završi u kolovozu pa se onda kratko otvori u zimu, pa onda imate u stvari dva ta nekakva prozora u kojima možete dovoditi igrače. Ovdje je specifično gdje praktički vi do kraja veljače možete dovoditi igrače. Mi ćemo stalno raditi na tome i radimo na tome, ali apsolutno u skladu sa financijskim mogućnostima nećemo napraviti nekakav skok pa da brzo padnemo, već ćemo sustavno, ciljano dovoditi igrače, razvojne igrače poput Čurića iz Slatine, gdje je momak apsolutno prerastao nivo lige u kojoj je igrao. Danas dominira praktički u toj našoj prvoj ligi Sjever i vjerujem da će on već do godine apsolutno biti dominantan igrač i u Premier ligi, a danas sutra ja vjerujem i u reprezentaciji. Nije on jedan jedini, postoje tu još momci koji su mladi, kvalitetni, perspektivni i ja vjerujem da će vrijeme pokazati da smo dobru selekciju napravili, da će to pokazati rezultata i razvojni put samih momaka. Evo, za sam kraj još jednom možemo spomenuti i za gledatelje i sve za onu sljedeću domaću utakmicu. Pričali smo o navijačkom korneru za zagrijavanje pred utakmicu, kad će biti otvorena dvorana, što je sve gledateljima i navijačima koji dođu i kada, evo, je ta utakmica priređena prije utakmice. Evo. Sat vremena prije početka same utakmice, svake utakmice će se ispred, odnosno već se zadnje dvije utakmice domaće, napravi taj fan corner gdje želimo napraviti nekakav šušur, moving prije same utakmice gdje će se navijači steći naviku okupljanja i iza toga u dvoranu uživati u rukometnim čarima našeg predsjednika i ostalih momaka. Odlično, puno vam hvala Ivane na gostovanju u emisiji, puno sreće dalje u vašem radu i doista čestitke za ovako uzimanje, ajmo reći, ove uloge, jedne ideje za povratka jednog velikog kluba s velikom tradicijom u vrh hrvatskog sporta. Nadam se da ćete ove godine već izboriti Premier ligu, onda ćemo opet pričati o još većim rezultatima. Hvala vam lijepo, evo ja se isto nadam da ćemo uspjeti ostvariti ciljeve što prije i da se vidimo u Premier ligi i da napadamo gore i Europu i da stiskamo i PPD i Nexel. Ja vjerujem uz jak Osijek da će rasti i oni, a i ostali klubovi, to nam je cilj. Odlično, ovo su stvarno lijepe i velike najave, neka se to i ostvari. Hvala još jednom i puno sreće dalje. Hvala vama. Evo, cijenjeni gledatelji, čuli ste, gledali, naravno vjerujem ako jeste, ovu zanimljivu temu rukometnog kluba Osijek. Što se tiče nagrada, ako niste zvali, ne znam je li bilo telefona, ostavite podatke u režiji ako želite još uvijek par minuta dobiti neku od nagrada, majicu sa novim klubskim grbom ili zastavicu za automobil ili maskicu za lice sa prepoznatljivim oznakama bijelo-plavih rukometnog kluba Osijek. Slobodno nazovite 203-444-203-666. Mi ćemo u ovom drugom dijelu emisije pred kraj ponuditi košarkašku priču košarkašice Murse Osijek. Oni su počeli novu sezonu u prvoj ligi. Prvu gostujuću utakmicu su izgubile u Puli, ali sutra igraju protiv Zagreba u dvorani Jug. Vrlo važnu utakmicu, žele ostvariti pobjedu. Kakvi su planovi Osječkog ženskog kluba u prvoj ligi? Pričali smo nešto dužem razgovoru sa trenerom Goranom Gunjevićem. Startala je nova sezona Premier lige, prvo kolo u Puli, poraz prije svega, je li to očekivano, je u kakvom je stanju ekipa, jeste ipak očekivali bolju igru ili rezultat možda? Pa s obzirom da smo imali dosta problema zdravstvenih u oči te utakmice, otišli smo tamo, odigrali smo dosta dobru utakmicu protiv jakog protivnika, uspjeli smo parirati neke tri četvrtine, na kraju jednostavno više nismo imali snage i Pula je zasluženo pobjedila. Mi se okrećemo u subotu, novom protivniku dolazi na Zagreb. Moramo napraviti sve što možemo da uspijemo upisati pobjedu koja bi nam dosta značila nastavku prvenstva. Kako je malo u ekipi, kako su prošle pripreme, jeste zadovoljni, nije bilo nekih velikih igračkih promjena, ali ste izgubili Senu Pavetić koja je bila značajan oslonac pod košem, a niste našli pravu zamjenu. Tako je, izgubili smo Senu koja je jednostavno bila i vođa te ekipe i nositelj kvalitete. Nažalost, tako igrači su jako teško naći na tržištu, u klubu se pokušavaju da to naprave. Uđu smo izgubili dosta dobru igračicu Martinu Kujundžić koja je otišla u Dubrovačku Raguzu. Ali igrački kadar koji je tu je dosta dobar, mlad i potentan i mi se jednostavno prema tome baziramo ove godine i mislim da ćemo biti dobri.
Dobro, vidim, znamo rezultat u prošle sezone je bio sjajan i to je povratnička prva liga, igrali ste završnicu kupa i ušli u ligu za prvaka. Koliko je teško uopće evo, naći na tržištu i ovdje kod nas neke igračice, vi ste namiravali naš zamjenu za Senu, dakle da dovedete pojačanje, znači nema velikog izbora, jel? Nema, nažalost nema. Jako je sužen izbor, s tim da se na kraju to sve svodi da možda dovedeš i neku strankinju. Mi smo ove godine, to jest bar u ovom ljetnom prelaznom roku, pokušavali sve da dovedemo naše igračice. Još uvijek se borimo da dovedemo strankinju, ali ako bude bilo to primorani budemo, onda ćemo vjerojatno na zimskom prelaznom roku dovesti strankinju. Kakva je kvaliteta ostalih ekipa, se što promijenilo ili možete biti opet konkurentni da ne znam koja pobjeda ili utakmice odlučuju o tom poretku gore ili dolje, jel? Pa čujte, sve je na nama. Ja vjerujem u ove cure i u ovu ekipu, ove mlade cure koje sada iskaču, one počinju pokazivati svoju kvalitetu i ja mislim da će one, ako budu bile na visokom nivou, da mi možemo konkurirati svima ekipama u Hrvatskoj sigurno. Ali to jednostavno, mislim, najviše ovisi o nama. Druge ekipe se jesu pojačale, neke malo manje, neke malo više, ali sigurno da je prvenstvo zanimljivo i vidjet ćemo na kraju. Može li se po vama uz malo ulaganja financijskih napraviti nekakav veliki rezultat u ženskoj košarci, jer za razliku od možda muških to i nije toliko potreban veliki proračun da se napravi nekakva, ajmo reći, pojačanja ekipa, jel? Apsolutno, sigurno da uz eventualno malo povećanje proračuna možemo biti konkurentni za naslov prvaka Hrvatske danas, sutra, da možemo igrati neke evropska natjecanja, jer jednostavno mislim da te cure i ovdje to zaslužuju. Potencijal u ekipi ima ga, evo vidjeli smo i neke reprezentativke, imate poput Magdalene Mihaljević u mlađim selekcijama koje su već igrale na europskom prvenstvu, imali budućnosti, dakle da od domaćih igračica mogu izrasti kasnije i reprezentativke? Apsolutno, imamo, Magdalena je već potvrđena kvaliteta i kroz reprezentaciju i kroz NBA akademiju koja je bila pozvana ove godine, tu nam je Veronika Štrk, tu nam je Ana Blaževac, od kojih stvarno očekujemo ove godine da dosta pridonesu i rezultatu i igri. Dolazi Lara Fenik, dolazi Marija Pudar, tako da mislim da ima mladih cura koje stvarno danas sutra možemo se nasloniti na njih. Sama hrvatska reprezentacija, vi ste u stručnom stožeru bili i igrali evo, na europskom prvenstvu, znači biti kvalifikacije, znači može li se napraviti iskorak u nacionalnoj selekciji, dakle da Hrvatska napravi nekakav, ajmo reći, još bolji rezultat do ovog posljednjeg? Je, sigurno da može. Evo, mi sad na zadnjem europskom prvenstvu smo bili na dvije lopte od ulaska među 8 najboljih na starom kontinentu, što je već strašno velik uspjeh. I nadam se da ćemo sad u sljedećem kvalifikacijskom ciklusu protiv Bugarske i Srbije opet se uspjeti kvalificirati na prvenstvo Europe, gdje ćemo onda tražiti svoju vizu za veće natjecanje. Evo za kraj samo publika, dozvoljen ulaz u dvoranu svima sa COVID potvrdom, jel očekujete ipak da će ona stalna publika biti tu i da ćete imati veći broj gledatelja sad kad se konačno evo, djelomično vraćaju na tribine navijači? Ja se iskreno tome nadam, da bude što više ljudi na tribinama, jednostavno te odredbe koje nacionalni stožer određuje moramo se pridržavati, ali eto, omogućeno je da dolaze gledatelji sa COVID potvrdama, pa bar oni, ja ih pozivam ovim putem da nam se dođe pridruže, da nam pomognu u subotu protiv Zagreba. 18 sati i ulaz slobodan. 18 sati, ulaz slobodan i ponesite strpljenje. Evo čuli smo i čuli ste zapravo za kraj ovog košarkaškog priloga. 18 sati sutra, dvorana Jug, svi vi koji volite košarku, žensku košarku, zašto ne podržati djevojke, košarkašice Murce u nastojanju da pobjede Zagrepčanke u svojoj prvoj domaćoj utakmici u novoj sezoni. Osim košarke, bit će i odbojka ponovno aktualna. Odbojkaši Murce Osijek nakon onog prvog kola koje su uvjerljivo pobijedili ekipu Zadra, ponovno su domaćini sutra od 17 sati, mala dvorana Gradski vrt. Slobodan je ulaz za sve gledatelje. Ako želite također doći pogledati odbojku i vjerujem sudjelovati u novoj pobjedi osječkih odbojkaša koji su bili sjajni prošle sezone, a imaju visoke ambicije. I ovi ostali sportovi, manje više klubovi su u gostima ovoga vikenda. Znamo svi da je nogometna stanka zbog nastupa reprezentacije koja u Osijek dolazi već u nedjelju. U ponedjeljak igra se utakmica Hrvatska-Slovačka, večeras naravno Cipar-Hrvatska. Biće i pres konferencije, pratit ćemo to sve, ali naša emisija u ponedjeljak će ići u 21 sat bez obzira na nastup Hrvatske nogometne reprezentacije. Do tada ćemo vas informirati o svim novostima vezanim uz nogomet. Bijelo-plavi NK Osijek, evo danas su sudjelovali već u prvoj utakmici polufinala na tradicionalnom memorijalnom turniru Blago Zadro, pobijedili Vukovar 91. 4-1. U nedjelju igraju finale protiv boljeg iz okršaja Cibalija Široki Brijeg. O svim tim događajima obavijestit ćemo vas u ponedjeljak u emisiji Pun pogoda. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.
We'll be right back.